Sretan ti rođendan, draga moja školo. Otvori svoje oči, obuci najljepšu haljinu. Zasjeni sve druge, jer ti si danas najljepša. Otvori svoje srce i primi nas u njega. Ti si ta koja sve o nama znaš. S pažnjom si pratila naše odrastanje. Svako jutro, bilo ono vedro ili mrko, dočekivala si uspavane osmijehe. Duge, kratke, kovrčave kosice i brižno pratila zaljubljene poglede koji traže nečije plavo, crno i smeđe oko. Sada naše klupe čekaju nove generacije. A mi se opraštamo od svoje druge kuće, koja nam je uistinu bila utočište odrastanja. Mjesto gdje smo se osjećali kao svoje kuće. Mi idemo dalje, sigurnim koracima, vjerujući ono što si nas naučila i godinama usmjeravala na putu odrastanja. Neka ti je sretan rođendan! Volimo te, princezo naša.